Danas vam predstavljam tortu u obliku broja 29. Koristila sam kore ala medena pita jer volim njihov ukus i miris, a volim i kako omekšaju u dodiru sa kremom. Iz navedene količine dobit ćemo 4 oblikovana broja, a od ostatka tijesta možete ispeći neke dodatne ukrasne keksiće za tortu. Znači šećer, jaje, so, med, maslac, sodu, bikarbonu i mlijeko. Promiješajte zajedno i stavite da se zagrijeva dok se šećer ne rastopi. Dodavati postepeno brašno. Za početak ja sam dodala 1-2 kašike. Dobro promiješajte. Dodajte još malo brašna, 1-2 kašike. Također dobro promiješajte i sklonite sa vatre. Dodajte još malo brašna i kakao. Sve dobro izmiješajte. Na podlogu za razvijanje dodajte polovinu ostatka brašna na koji ćete dodati tijesto koje vidite da je rijetko i ostatak brašna. Tijesto je dosta ljepljivo za ruke, ali dok ostoji sat vremena u frižideru, veoma lako ćete moći da ga razvijete. Pripremite željeni oblik broja ili slova. Možete ga napraviti od kakvog kartona ili običnog papira za printanje kao što sam i ja. Ohlađeno tijesto podijelimo na 4 dijela. Ja razvijam odmah tijesto na pek papiru. Malo ga pobrašnite, ali nemojte pretjerivati sa brašnom. Tek toliko da vam se ne lijepi za oklagiju. Izrežite broj ili slovo. Znači radi se o torti sa tankim korama. Realno rečeno, ovo torte nisu ništa što nismo do sada jeli. Samo što i nismo pravili u ovakvim oblicima. Nema tu ni novih krema, niti novih kora, a kamoli neki novi slastičarskih tehnika. I tu opet dolazimo na odno. Jednostavne stvari uz pomoć malo mašte mogu biti izuzetne. S obzirom da su ljudi vizualni tipovi, ono što je oku primamljivo ima veće šanse biti i nepcu primamljivo. Zato su ove torte jako primamljive za oko. Kore pecite na temperaturi 180 stepeni 7 minuta. Vrući ih stavite na ravnu površinu na pek papir i poklopite drugim pek papirom. Ja sam se odlučila za kremu sa želatinom jer mi se baš nešto ne sviđa ukus bijele čokolade, a vi ako volite bijelu čokoladu, umjesto želatina možete staviti bijelu čokoladu. Znači, upotrijebila sam mascarpone sir, vrhnje za šlag i šećer u prahu. Sve dobro izmiješajte. Što se tiče kora, njih možete napraviti 1 ili 2 dana unaprijed, samo ih pokrite sa pek papirom, možda nešto ravno staviti na njih da se ne bi iskrivile. A filovala sam isti dan kada se torta i trebala da jede. Tortu je najbolje filovati 4 do 5 sati prije posluživanja. Tortu dekorirajte još kasnije da vam se puslice i makaronsi ne krenu otapati. Ja sam koristila svježe maline, a vi možete koristiti jagode ili neko drugo voće koje vi volite.
Sretan ti rođendan, nek ti sunce sja, iskreno od srca, to ti želim ja. Sretan ti rođendan, nek ti život zri, iskreno od srca, želimo ti svi. Sretan rođendan, ovu ti pjesmu dajem na dan. Bog ti dao sreće, zdravlja i veselja, da doživiš 100 godina, to je moja želja. Bog ti dao sreće, zdravlja i veselja, da doživiš 100 godina.